dvojici izrečene su zatvorske, nepravomoćne, ali zatvorske kazne, što do sad nije bio slučaj. Kako gledate na to? Je li to početak nekakvog obračuna s takvim stvarima, nekakvog iskazivanja volje od strane pravosuđa ili? Pa gledajte ovako, što se tiče navijača, to je sad, gledajte, ja sam već to prije govorio, vi imate jedan, općenito, ne traje to od juče, to traje već 2-3 godine gdje se u biti pokušava razmontirati Hrvatska nogometna reprezentacija. Sve to ima veze s tim. Znači, Hrvatska nogometna reprezentacija je još bila jedina koja je mogla na trgu skupiti 500.000 ljudi. 500.000 Hrvata, građana Republike Hrvatske je mogla skupiti Hrvatska nogometna reprezentacija. I čak 500.000 ljudi koji politički ne misle isto. I to je jedino što je u Hrvatskoj ostalo da nije uništeno. I to će se uništiti, a polako će se uništiti kroz navijače. Znači, morate ih međusobno zavaditi. Jer ovo, gledajte... Znači, kada su navijači po vama ispolitizirani, pa to rade zato, ili pa mislim, imamo ljude koji pjevaju te pjesme. Imate vi... Imate vi svega, pa imate vi ljude koji pjevaju četničke pjesme u Hrvatskoj pa nisu osuđeni. Zašto kriteriji? Ja podržavam da kriteriji za sve vrijede jednako. Ne može neko pjevati četničke pjesme i biti neosuđen, to je kao normalno. I nađe se milijun argumenata da oni ne budu osuđeni. A ovo osudimo ekspresno. Pa zašto korupciju i pljačku u Hrvatskoj tako ekspresno ne osuđuju? Zašto kriminalce koji pljačkaju državu preko 20 godina ne uhite na taj način i ne osude u tako kratkom vremenskom roku? Za to iko pita. Kad su Hrvatsku uništili ti 10 ljudi koji su pjevali to. Iako se ja s vama slažem da ne treba nikog vređati ni pjevanjem, ni bilo čime omalažavati, bilo koga drugoga. Jer gledajte, imate vi puno ljudi i kad pričamo da su pjevali četničke pjesme, imate vi puno čestitih, poštenih Srba, normalnih ljudi koji dožive neugodnosti zbog tih, tako reći, idiota koji su to njima priuštili. Ljudi ni krivi ni duži dožive neugodnosti. Isto će se tako desiti nekom Hrvatu na nekom drugom mjestu u manjini. Znači, treba spustiti loptu na zemlju. Ali ajmo mi uhićivati kriminalce koji pljačkaju državu preko 20 godina. Znate, ovo je ispalo da je 10 ljudi najveći problem Hrvatske. Nije. Vjerujte mi da nije.